Fotograf gradova i žena, tako bi se najkraće mogao opisati Stanko Abadžić, premda njegova umjetnička osobnost podrazumijeva puno više. Premda se tek u svojoj zrelijoj dobi okrenuo aktovima, posljednjih 10 godina nastale su serije, sada ukoričene u monografiju Miris žene. One su senzualna provokacija. Trenutak suptilne erotičnosti zabilježen stotinama crno-bijelih fotografija. One su Abadžićev miris žene, koji je nastao iz revolta. Žensko tijelo reklamira sve, od jogurta, guma, bicikla, sve je moguće reklamira ženskim tijelom, ali na jedan vrlo vulgaran način. Vi točno osjećate da je žena iskorištena kao objekt, da nije subjekt, da gubi svoje ja. E onda sam se osjećao malo isprovociranim, pa sam želio napraviti jednu seriju aktova da vratim dostojanstvo ženi. Svjetski priznati umjetnik od svojih početaka vjeran je crno-bijeloj, analognoj fotografiji, kojom se intenzivno počeo baviti tijekom života u Pragu. Taj grad i danas je posredno ključ njegova uspjeha. Ja sam u Pragu upoznao jednog laboranta i evo njemu sam ostao vjeran do dan danas. Poštom šaljem i filmove i na razvijanje i naravno ako je u pitanju povećanje, on mi to također radi, vraća poštom i to funkcionira već 15 godina. Stanko Abadžić fotografiju osjeća, živi i njoj se predaje. Stvara je uvijek s istim ciljem. Svaka fotografija koja dodirne nekoga na bilo koji način, ili da ga povede u mladost, ili da ga emotivno malo protrese, ona je za mene završila svoju misiju. U pripremi je i nova monografija u kojoj Abadžić portretira svjetske gradove.